Prije svakog javnog nastupa, jel vi imate lagano nervozu? Ne. Ne? A onda mi preporučite nešto. Lagano, lagano. Ne, previše, ali naravno, javni nastup je uvijek javni nastup. Naša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Da zajedno damo snažnu podršku predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović, jer je ona najbolji izbor za Hrvatsku, jer ona utjelovljuje i optimizam, i radišnost, i izvrsnost. A isto to ona želi za Hrvatsku i svakoga našega čovjeka. Stoga je podržimo dragi prijatelji. Za koji tjedan izađemo na izbore i do nove pobjede za našu sadašnju i buduću predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović.